Jeste li kad bili u Finskoj? Iskreno rečeno, nisam ni ja bio. Ali kad sam bio u Hamburgu, upoznao sam jedan bio mladi finski par, slučajnošću. I tako, poprilično se sprijateljili, prije par godina su bili na našoj obali. I bili su ti fascinantni razgovori gdje smo pokušali poznati jedni druge, poznati hrvatski mentalitet i poznati finski mentalitet. I ono što mi je ostalo u sjećanju, kako sam objasnil, kaže, Marko, ako želiš upoznati finski mentalitet, moraš shvatiti jedan koncept finski. Jedan koncept finski koji u biti prožimlje označava taj finski nacionalitet. Zapravo, koncept koji se krije tome kako Finci vide sami sebe. I on je taj koncept u finskom jeziku se naziva sisu. Taj pojam je teško prevesti jednom riječu. Kaže, taj pojam se može prevesti i kao izdržljivost, prilagodljivost, žilavost, ustrajnost, marljivost, jednostavno neka unutarnja motiviranost da usprkos svemu izdržiš. Najbolje ostao u sjećanju kako se opisa, kaže, možda najbolji taj koncept označava jedna finska izreka. Kaže, nije velika stvar, big deal, jedan u životu otići na severni pol i osvojiti ga. Prava stvar je da ti svaki dan živiš u svojoj kući i ako je s druge strane vrata medvjed. Zapravo to označava taj pojam sisu, koji znači u sebi ono započeti, unatoč i dovršiti ono što si započeo. Unatoč svim okolnostima, jednostavno ne odustati, ne ostati na pola puta. To je doista ono objašnjava ovaj sistime, taj njihov mentalitet. Nedavno sam baš isto povezan s time, ne znam, volim nekad uzeti na internetu ove TED konferencije koje su kratke. I bilo je jedno predavanje koje mi je zapalo za oko jedne psihologinje, Angela Duckworth, koja je napisala jednu knjigu, zapravo Grit, the Power of Passion and Perseverance, znači grit, moć, strasti, muke i ustrajnosti. I ona govori, kad je predavala u školi, u 7. razredu, uvijek se pitala, ona vodi sa tom istraživanjem uspjeha. Zašto neki uspio, neki ne? I zapravo cijeli svoj život je posvetila tome. Od osnovne škole, od kompanija, čak je proučavala na West Point akademiji vojnoj, u momčadima, športašima. Uvijek se pitala, je li stvar inteligencije? Da li je svoja stvar možda emocionalna inteligencija? Da li je stvar možda zdravlja? Da li je možda stvar, ako dobro izgledaš? I ono što ona došla do zaključka, kaže, ne, nije stvar ničem tom. Ono što je najbliže je taj grit, ta upornost, ta jednostavno ustrajati, zagristi i jednostavno ne odustati. U današnjim čitanjima, ono što karakterizira, ono što je zajedničko, u prvom čitanju Mojsiju i ovoj udovici, jesu upravo taj grit, taj sisu. Ta jednostavno ustrajnost u molitvi. Naš taj grit, vjerski, duhovni, jest molitva. Molitva pokazuje naša koliko smo u sebi odlučni u vjeri. Molitva je na neki način lakus papir, pokazatelj kakva je naša vjera. U tradiciji crkve je se stvoreno kroz povijest jedno pravilo, načelo, lex orandi, lex credendi, što je najlakše opisati, onako kako moliš, takva ti je i vjera. I to je ozbiljno. Moja osnovna molitva govori o mojoj vjeri. I ono što jednostavno ima iskustva, općenito, pogotovo iz ispovjedi, razgovora, duhovni razgovor, ispovjedi, pogotovo. Ljudi koji na neki način zanemare svetu misu, njihov vjerski život je u opasnosti ili jednostavno jako padne. Ako čovjek ne živi jednostavno vjeru, ako na neki način to ne svjedoči. Molitva nije stvar tehnike. Molitva nije neko ljudsko umijeće. Nego molitva je stvar ustrajnosti u molitvi. Što više ustraješ u molitvi, što više moliš, možemo reći, bolje ćeš naučiti moliti. Molitva stvara to povjerenje jednostavno u Boga. Molitva ne prizlazi jednostavno ni stvar naših sposobnosti, nego naša usmjerenost jednostavno na Boga. Ali u molitvi je važno ne odustati, ne pokolebati se. Problem je ono što iz iskustva često puta vidi. Problem je što često puta naše su molitve plod
situacije. A molitva mora biti plod tvog odnosa s Bogom. Traži se ta konstanta. Zato je važno uvijek moliti. Molitva nije ovisna osjećaj. Problem je što mi često puta svoje molitve gradimo ili vjeru na osjećaj. Ne. Molitva je u stranost, povezanost i u dobru zlu osloniti se na Boga. Da pače, kad mi je najteže, tada najviše molim, ustrajem. Jednostavno, ne odustati. Ako ustrajno ne moliš, ako se u strajnosti jednostavno ne otvoriš Bogu, nikada nećeš osjetiti istinski plod i rezultat molitve u svom životu. U strajnosti u molitvi možemo reći koji na način jest po navodnicima taj ključ za uspješnu molitvu. Zapravo, u prvom čitanju imamo Mojsije. Mojsije koji zapravo su na putu s Izraelcima u obećanu zemlju. Izloženi su napadom Amalekana. I što Mojsije čini? Mojsije ne uzima stvar u tome da sada će pojačati, ne znam ja, ne pouzdaje se toliko oružje. Ali čega se pouzdaje? U molitvu. Raširene njegove ruke, dok Izraelci voje boj, su znak molitve. Zato u prvim stoljećima crkva uvijek predstavljena kao Iglesia Orans, crkva koja moli. Crkva ne može biti crkva ako ne moli. I to Mojsiči, te raširene ruke su znak pouzdanja u Boga. I doista, dok on drži raširene ruke, Izraelci pobjeđuju, uspijevaju. U onom trenutku kada spusti ruke, ne uspijevaju. Izloženi su neuspjehu. To je slika u našem životu. Dok mi molimo pouzdanje u Bogu, Bog će nam dati snagu. Ali što se događa? Naravno, molite, čovjek se umori. To si imao to iskustvo. Dogodi se zamor. Dogodi se jedna nekako i praznina, zasićenje, uvijek možete opasnost. I kako je, i to je, i zapravo, i moji su se ruke umolile. Treba cijeli dan moliti. Držati ruke raširene. Priskače u pomoć ko? Jošua i Hur. To je ona stvar. Zajednička molitva pomaže osobnu molitvu. Stoji jer bez naše ove nedjeljne svete mise, ako ti zapostaviš tu našu zajedničku molitvu, ovo zajedničko kupio kovsko, kad zajedno molimo, i tvoja će osobna molitva jednostavno kloniti. To je duhovni princip našeg kršćanskog života. Vjerujem da svi mi možemo to potvrditi. Ono trenutak kad si zapostavio nedjelju svetu misu, to zajedništvo pala i tvoja osobna molitva. Nije imala snagu, nisi bio jednostavno ustrajan. A s druge strane, ono što je važno, ovdje mi jedni drugima možemo pomoći u molitvu vjeri. Molitva pomaže drugi jedni drugima. Svojom vjerom mi možemo pomoći jedni drugima. Zato je važno, ne dolazimo ovdje da bi ja ispunio nekakav, kako je kažemo, propis. Dolazimo ovdje da bi bili zajednica, Kristovi učenika, oni molitelja koji se zajedno kao njegov obitelj pouzdavaju jednostavno u Boga. Ali ono što je važno, što pokazuje Mojsije, važno je pred Boga doći što? Prazni ruku, doista, i čista srca. Problem je često puta što mi ne stupamo pred Gospodina čista srca. Dolazimo sa svojim interesima, svojim računicama, svojim proračunima, sa svojom matematikom života. Već sve imamo složeno i Bog nam na neki način koji je taj faktor kao na jednom XY koji da fali da sve zaokružimo u životu. Ne, ali to nije Božja računica. Bog ne želi djelovati tamo ako nije prvi i jedini. Bog ne želi biti dodatno osiguranje u našem životu. Ne, nego mi svoju snagu u životu moramo crpiti iz Boga. On želi biti temelj jednostavno našeg života. Raširene ruke, kad mi molimo u molitvi, i moji se raširene ruke, su znak pouzdanja. Nisu znak predaje pred životom, nego znak pouzdanja. Da neću jednostavno odustati. To je ključ. Molitva nas uči tome ne odustati. Dok ti moliš, ti se odlučuješ da ćeš se boriti u životu. U onom trenutku kad si se prestao moliti, ti si se prestao boriti protiv grijeha i zla u svom životu, jednostavno si se odlučio potonuti. Ili se jednostavno predati kamo će te god život odnijeti. Ali ti bi si prestao i živjeti iznutra. Bez molitve mi postajemo duhovno mrtvi. Jer nema vjere. Jer molitva nije oslonac u našem životu. Molitva je za nas na neki način kao disanje. Nije vrsta neke štake na koju će se mi osloniti u nekim teškim trenucima jednostavno na Boga. Kada je potreban oslonac. Ona nije taj potpor, nego disanje.
To je ono razlog, zašto molim? To je isto pitanje, zašto dišeš? Da bi živio. Zato molim, da bi duhovno iznutra jednostavno živio. Jer želi biti duhovno živ. A duhovno sam živ dok sam u Božjoj blizini, dok je Bog jednostavno u meni. Jer molitva se ne događa između, kako rekli, ne, izvan nas s Bogom, nego u meni. Ja dopuštam, otvaram se u sebi, u svom srcu, tom susretu s Bogom, koji je oslonac smisla moga života, koji je taj životvorac. Otvaram se Duhu Svetome, koji je životvorac. Onaj koji daje život. Nema istinskog života bez Duha Svetoga. Ali Duh Svet traži tu molitvu. Povjerenje, jednostavno, preda se. Molitva nije nekako sedativ u našem životu, da ćemo mi zaboraviti na probleme, nevolje u svom životu, nego u biti hrana, kao Bog rekao, najvažniji vitamin, ono čega što daje, čega mi jednostavno živimo. Nije nekako olakšanje u životu, da nam bude jednostavno lakše, nego ono što nas nosi svaki dan u našem kršćanskom životu. To je jednostavno molitva. U njoj pronalazimo smisao svih naših radosti i trpljenja jednostavno u svom životu. Molitva nam pročišćava naš pogled, pročišćava našu vjeru, da bi mogli istinski vjerovati, jednostavno živjeti. Molitva je zapravo znak da se pouzdajemo Boga, ali isto znak da nećemo nikada pristati na kompromis sa grijehom i zlom u svom životu, da ćemo se uvijek suprotstaviti grijehu i zlu u svom životu. Onog trenutka se prestaneš moliti, ti si već potpisao kapitulaciju pred grijehom i zlom. Jer ne možeš svojom snagom pobijediti grijeh i zlo. Svojom snagom mi ne možemo pobijediti zloga. Jer zlo je nadnaravno, mi smo naravni. Nadnaravno ne možeš pobijediti nadnaravni. Nadnaravni ne možeš pobijediti nadnaravni, znači s Božjom pomoću, jednostavno Božjom milošću. Zato molitva zapravo, s jedne strane, molitva hrani vjeru, ali izvor molitve jeste jednostavno naša vjera. Zato Isus pita na kraju, ali kad Sin Čovječi dođe, hoće li uopće naći vjere jednostavno ovdje na zemlji? Da li ćemo doista i dalje se biti oni koji se pouzdaju u njega? Da li dalje mi u toj vjeri iščekujemo taj Kristov dolazak? Molitva je znak da ja iščekujem da Krist dođe u moj život, da bude u mom životu. Ne samo svaki dan, nego da i na kraju povisi da bude. Molitva je zapravo, ja otvaram vrata širom svoga života, Bože, budi dio mog života. Ne negdje s kraja, u nekom kutu, nego u središtu mog života. Budi ta kralješnica moga života. To je problem, da Bog ti nije kralješnica tvog života. Tada čovjek postane jednostavno, kako kažem, beskičmenjak. Bez principa, bez ideala, bez čistoće, bez ustrajnosti. I tada postane samo sredstvo u nečijim rukama. Tada lako proda i svoju čast, svoje dostojanstvo, svoj ponos, svoj identitet. Jer nema oslonca u svom jednostavnom životu. Zato, ustrajna molitva, sestre i braćo, uvijek je plod čvrste vjere. Jer ona se uvijek oslanja na Boga. Predaje se jednostavno Božju volju. Molitva nije pokušaj da mi promijenimo Božje namisli volju, nego da svoju volju uskladimo s Božjom voljom, da se predamo to jednostavno Božjoj volji. Zato, bez vjere jednostavno nema niti molitve, ali bez molitve nema niti vjere. Jedno drugo se prožime, međusobno povezati. I za kraj, uvijek ostaje jedna zgoda, ne znam da li iz života poznatog filozofa Martina Bubera, koji je razvio filozofiju odnosa, njegovo poznato djelo Ja i ti, koji govori o tom odnosu čovjeka prema čovjeku, čovjeka prema Bogu, koji je bio Židov. I njegov razgovor sa prvim izraelskim predsjednikom, David Ben Gurion, koji se Izraelci i Židovi ga nazivaju ocem domovine. Ako ste bili išli u svetu zemlju, znate da je i zrakoplovna luka u Tel Avivu nosi isto njegovo ime. I David Ben Gurion pitao je Martina Bubera, da li ti vjeriš u Boga? Odnosno, zašto ti vjeriš u Boga? Koji je razlog? I Martin je odgovorio, kaže, nije, kad bi samo vjerovao, ako je samo Bog u kojem se može govoriti, kad bi radio samo Bogu u kojem se može govoriti, ja ne bi vjerovao. Ali razlog zašto ja vjerujem, zato što je to Bog koji ja mogu govoriti, znači mogu se otvoriti, mogu ući u taj životni odnos s njime, komunikaciju.
To je ono ključ. Vjera traži isto komunikaciju. A komunikacija nas traži trajnost. Nema postepene komunikacije. Životni odnos, život se traži trajnu taj odnos. Zato je tu jednostavno važna molitva u našem životu. Zato, sestre i braćo, ustrajnost u molitvi je važna obilježje našeg duhovnog života, našeg vjerskog života. Ustrajati u molitvi, zapravo poput ove udovice u evanđelju, znači jednostavno ne klonuti, jednostavno ne odustati. Kad se čini da nemaš nikakve šanse, pazite, ova udovica je, što kaže Isus, je. Sudovica je bila kategorija ljudi u isto vrijeme koji su bili najizloženiji, bez ikakvog prava, bez ikakve šanse. Na ljestvici. Nisu imali nikakvu moć. I ovaj sudac koji je bio, kaže, nije se bojao Boga, nije mario za pravdu. Drugi reč je bio korumpiran do kraja, do srži, do kosti. Na kraju je ipak izišao u susret. Ne zato što mu je bilo stalo do pravednosti, nego zbog njezinog stava, zbog njezinog grita, zbog njezinog tog što kaže Finci Sisu, zato što ona nije odustajala. Kad mi odustanemo, odustati, prestati je znak očaja. Dok mi molimo, mi ne se ne predajemo očaju, niti jednostavno bojažljivosti. Ljudi koji ne mole, lako se predaju očaju. Dok se mi molimo, ne želimo reći, očaj nema mjesta u mom životu. I on drušite kako je potreban ponovno taj duh molitve. Jer svaki dan taj očaj sve više raste među nama s time, i u našim srcima i oko nas. Ali ako se pouzdajemo Boga, tada molitvo želimo reći, ne želimo nijekati razloge, nego želimo reći, nećemo se predati. Zato molitva nije bijeg o stvarnosti. Molitva vidi, molitva nije nekakva pasivnost, prepušta da Bog riješi za nas, nego u svojoj borbi, zapravo princip, ja se ne predajem. Zašto? Ne zbog sebe, ne zbog svoje sposobnosti, ne zato što vjerujem u sebe, nego zato što vjerujem u Boga. Zato što je u Bogu izvor moje snage, moje pomoći, što to vjerujem da će od Boga doći pomoć. Kada, kako, na koji način, to ne određujem ja, to određuje Bog. Ali ja zbog toga ne odustajem. Dok se borim, ima nade. U onom trenutku, kad se prestanem boriti, više nema nade. Dok se molim, ja se borim. Kad prestanem se moliti, ja se više ne borim. Ova udovica nikada nije odustala od svoje borbe. Iako im nije imala ni 5%, kao kažem, promila šanse vjerovati za uspjeh, da će biti uslišan. Ali nije jednostavno odustao. Nemojmo niti mi odustati. Ne odustati. Nemojmo biti duhovni mrtvaci. Jer nažalost u ovom društvu već im puno je duhovnih mrtvaca oko nas. Amen.